Ju Rock Enciklopedija Anastasija Skoplje Koren rada sastava Anastazija proteže se od početka 80 godina kad je basista Goran Trajkovski kroz grupu Padot na Vizantija započeo sa promišljenim poimanjem tradicije kroz moderni muzički izraz. Po raspadu grupe trajkowski se preključio sastavu Mizar a zatim je sa perkusionistom Zoranom Spasovskim formirao grupu Aporea. Za nišku izdavačku kuću Dom objavili su jedan maxi single, a 1990. godine su prerasli u sastav Anastazija. Priključio im se i Zlatko Oriđanski, gitara, mandolina, flauta, koji je predvodio grupu Lola V. Stein sličnog etno usparenja i počeli su da stvaraju muziku baziranu na vizantijskoj tradiciji i crknom pojenju. Mini LP sa pesama Nerekah Bavilonskih i Premin također su objavili u Nišu 1991. godine, a dve godine kasnije za Solunsku kuću poeta Negra objavljeno je reizdanje te ploče. Prvih godina pretožno su radili muziku za pozorišne predstave u Subotici, Sarajevu i Skoplju. Sličan pogled na muziku povezao ih je sredateljem Milčom Mančevskim, pa su za njegov film Pre kiše uradili muziku. Mančevski je još polovinom 70. godina otišao iz koplja u Ameriku na studije režije. U to vreme je često pisao reportaže za beogradske listove Zdravo i Jubox kao i tekstove za skopsku grupu Bastion. Radeći muziku za film Pre kiše, članovi grupe Anastazija u potpunosti su ostvarili svoje viđenje etno zvuka. Na kompakte su se našle i već objavljene pesme Premin sa mini LP ploče Anastazije i Mansarda s albuma Lole v Stein, kao i obrada stare makedonske pesme Somaki se rodila na kompaktu pod imenom Death of Alexander. Glavni vokal u toj pesmi otpevala je Vanja Lazareva Dimitrovska, cenjena pevačica izvornih narodnih pesama. Ključni saradnik u radu na CD-u bio im je Dušan Dimitrovski, stručnjak za etno muziku, autor knjige za našu muziku. Tokom snimanja članovi grupe su i savremenu studijsku tehnologiju koristili autentične instrumente Kaval, Tapan, Gajde, Psaltir. Na snimanju su još učestvalu Kazim Idris, Tapan, Dragan Dautovski, vođa sastavo narodnih instrumentata Mile Kolarovski, Gordana Fosifovska, Oboa, Dubravka Zajkova, Viola, a producent je bio Toše Pop Simonov. CD sa muzikom iz filma objavljen je prvo u Francuskoj, a zatim i širom sveta dobio je vrlo povoljne kritike u stručnoj štampi. Na koncertnim promocijama Anastazija je nastupila u postavi Goran Trajkovski, vokal Kaval Gajda, Zoran Spasovski, Tapani Udaraljke, Sintisajzer, Zlatko Oriđanski, Tambura, Senko Velinov, Pepi Georgijovski, vokali, klavijaturista Valentino Skenderovski, Ex Lebi Sol, Memoria, krajem 1996. godine objavili su promotivni mini CD sa pesama Lice i Gori kao najavu sljedeće ploče, a marta 1997. godine svirali su u Sarajevu. U to vreme za grčku izdavačku kuću Libra muzik objavili su CD Melaurgija na kome su se nalazili izbor njihovih neobjavljenih snimaka nastalih od 1989. do 1996. godine kao i muzika za pozorišne predstave. Taj CD donosi teme Gori, Skopje, Samoilivotski slepci, laži me sestro, kao i već objavljenu Nerekah Vavilonskih, za koju je tekst nastao na osnovu 127. 27. psalma iz Biblije. Njihov saradnik Dragan Dautovski je 1996. godine oformio osmočlanu grupu dd Sintezis i snimio u isto imeni CD CF Records 1996. na kome su uz autorski materijal ponudili obrade makedonskih narodnih pesama Dve devojki, Goten, Kletva, Vreminja i druge. Diskografija Nerekah Vavilonskih, Premin, CKDB DB 1991. Mini LP Before the rain fonogram 1994 Melaurghia Libra Music 1997